Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Oboji dan. Ovaj vrući ljetni dan provešćemo u ugodnom druženju s jednim mladim pjevačem koji je tek započeo svoj put ka estradnom nebu. On je Tomislav Marić. Tomislave, dobrodošao u emisiju. Hvala vam. Evo, našli smo se ovdje zbog toga što je izašao tvoj prvi singl, samostalni, Ljubiš ali ne voliš. Pa, kakva je bila tvoja reakcija, eto, nakon što je tvoja prva pjesma vani i kakve su reakcije publike, obitelji i prijatelja? Pa, mislim da je zapravo u meni veće uzbuđenje bilo u tom periodu dok je se pjesma radila nego u samom periodu nakon izlaska pjesme. Tako da, naravno, to sve pozitivne emocije i još u to dodajemo komentare obitelji, prijatelja koji su stvarno izvanredni. Samo mi lifta nekako osjeća uzbuđenja i želje za još boljim i još jačim radom. A publika kako je prihvatila? Imaš li već sad neke prve reakcije? Prve reakcije su odmah došle na dan premijere. Naravno, najbližih ljudi, ali kako je ovo vrijeme odmiče, tako dobivam komentare i od nekih manje poznatih i nepoznatih ljudi. Stvarno, evo, moram priznati da sam prezadovoljan iz razloga što stvarno su komentari i odlični i prepozitivni i svi su sa željom da ova pjesma uspije, ovaj projekt nastavi se dalje. Pjesma govori o nekoj ljubavi bez emocije, kao i što sam naslov kaže, ljubiš ali ne voliš. Pa koliko se ti u stvari možeš poistovjetiti s njome, jesi se ti kad našao u nekoj takvoj situaciji? Mislim da se svatko nađe jednom u životu u nekom ljubavnom brodolomu. Ja evo iskreno nisam imao tolikih problema, hvala Bogu. U sretnoj sam vezi, ali mislim da je ovo pjesma za mlade i nek se svi poistovjetite s njom jer svatko može pronaći dio sebe u toj pjesmi. Da, a jesi li kad bio u toj nekoj ljubavi bez emocije? Da eto, čisto reda radi. Mislim da jesam, ali nećemo o tome, jel? Dobro. Zanimljiva stvar je da je prste u glazbi imao poznati pjevač Marko Kutlić. Kako uopće došlo do suradnje s njim? Pa Marko Kutlić i ja se poznajemo preko zajedničkih prijatelja i upravo preko tih prijatelja je čuo neke moje snimke i rado je što sam radio. I samim time mi preporučio da snimo jednu ozbiljnu stvar svjetovne glazbe i dobili smo ovaj produkt. Dobro, kakva je bila tvoja prva reakcija kad si dobio pjesmu i misliš li ti da će ona postati veliki hit? Pa, reakcija je bila odlična zato što Marko i ja smo skupa otprilike birali kako ćemo i što ćemo raditi sa kojim tipom pjesme, tako da sam već unaprijed znao otprilike što me čeka i samim time sam bio zadovoljan izborom. A pretpostavke hoće li biti hit ili neće, to stvarno nije u mojoj moći zagovoriti, mislim da na publici je to da odluče na neki način, to jest da vide sviđa li im se pjesma ili ne. Ja se iskreno nadam da će im se svidjeti jer to je nešto što sam se dao cijeli i nadam se da će nastaviti s pozitivnim reakcijama i komentarima, pa ono, što bude, bit će. Moram priznat da se u stvari osjeća da je Marko Kutlić radio pjesmu. Sve to ide nekako isti njegov džir, kako ti to komentira? Pa Marko i ja smo karakterno dosta slični i dosta smo bliski po pitanju nekih razmišljanja i životnih stavova. Pa mislim da samim tim, ako smo već i karakterno slični, da nam se povezuju na neki način i stilovi, jer i slušamo iste glazbenike, pjevamo iste stvari. Pa mislim da smo tu dosta kohezivni, dosta slični, pa ono, osjeti se Marko utjecaj, jer kao i svaki autor kad piše pjesmu mora ostaviti dio sebe u toj pjesmi. A ono, nadam se da će se osjetiti nekad, jednog dana će se reći ovo je Tomo pisao, ovo je Tomo radio, pa da će se tako osjetiti za mene. Sad ćemo se malo prebaciti na spot, kako je proteklo snimanje. U biti ono što me najviše zanima, što je bilo najteže tijekom snimanja? Ne smijat se. Stvar je što znači, na snimanju spota je bilo desetak i to su sve stvarno bliski prijatelji. Svaka stvar koja se dogodi je stvarno presmiješna, a u nekoj toj radnoj koncentraciji kad trebamo biti mirni, staloženi i radimo sve suprotno, samo se smijamo i zapravo je najteže bilo ostati skuliran i priseban za snimanje, a uz to sve riješiti sve potrebno što nam je bilo za samo snimanje spota. Sad nam otkrij neku anegdotu sa spota, neku zanimljivost ako se dogodila. Bilo je, mislim, nisu to neke anegdote, a ne sam stan. Ali evo, tva suradnja sa tom, što je Martom Čalo da u spotu, kako je to proteklo? Je li to sve išlo po planu, je li bilo neke treme?
Pa nije, išlo je sve po planu što jest jest, ali bilo je samo nekih neugodnih stvari gdje isto smo tako prijatelji, ali nekih planiranih dodira i svega što je bilo morali smo izbaciti jer malo je preneugodno bilo s obzirom na naše poznanstvo i na ljude koji su oko nas, tako da. Ali stvarno sve je proteklo najbolje što je moglo proteći. Evo da malo otkrijemo gledateljima, mogu te u spotu vidjeti u mokrom izdanju, bila je kiša, snimanje par scena na kiši, kako je to proteklo? Pa moram priznati zapravo da baš taj dio na kiši to mi je najdraži dio spota, jer to sam nekako htio, zapravo sam zamislio da će to biti neki plesni dio spota sa nekom masom ljudi koji će plesati, ali nismo bili u mogućnosti to odraditi jer ne poznajemo dovoljno plesača. Ali Marina Bautić u kojoj smo snimali spot nam je omogućila vatrogasne šmrkove i cijeli svoj prostor, tako da je to bilo na temperaturi od par stupnjeva sa dosta ledenom vodom i cijela ta euforija, entuzijazam i stvarno odlično je prošlo. Evo, dragi gledatelji, ne preostaje nam ništa drugo da pogledate taj spot Scene s kišom i slijedi Tomislav Marić, Ljubiš ali ne voliš. Mogu te pronaći, ničim dotaknuti, osmijeh ti razvući, ljubavi. Ne mogu te shvatiti i sebi priznati, da još sam jedan u nizu, samo broj. Kako da te osvojim, kad probao sam sve, al ništa ne ide, tvoje tijelo traži dolire. Oči ljubav ne vide, čime da kupim te. Ljubiš, ali ne voliš, tijelo daješ, ali ne goriš. Slušaš, ali ne čuješ, ako ljubav to je, čemu sve. Ljubiš, ali ne voliš. Kupuju ti sve, a kad stvari krenu loše, mene sjetiš se. Kako da te osvojim, kad probao sam sve, al ništa ne ide. Tvoje tijelo traži dolire, a oči ljubav ne vide. Slušaj.
kažeš mlad sam da bi znao što je ljubav. Zelen da bi znao što je bol. Otkud onda ovi ožiljci na srcu? Što na ranu dodaješ mi sol? Grad je velik, al za mene nema mjesta. Skrivam srce ranjeno, noćas bježim, nema kraja ova cesta. Kako je započela tvoja glazbena karijera? Pa glazbenu karijeru, ajmo reći ljubav prema glazbi, to je od osnovne škole kad sam upisao glazbenu školu i sviranje gitare. Samim time kroz neke dječje festivale, zabavne glazbe, razne, ne znam, glumačke i plesne aktivnosti, sam nekako se prije svega zaljubio u glazbu. I nakon toga, kao i sam i svake druge osobe koja se zaljubi u glazbu i glazbeni svijet, jest izdati svoj single, ne znam, potpisati ugovor s nekom kućom, nekad rat na albumu, neku koncertnu turneju. Ja stvarno imam sreće da sam se stavio u koš sa dobrim ljudima koji su htjeli uraditi što bolje za mene, da što prije što jače ostvarim svoje snove. Tako da mislim da je sama ta želja u meni gorila za glazbom, jel ovog trenutka se ostvaruje. Koji je bio tvoj prvi ozbiljniji nastup, kada je on bio i što si pjevao? Pa prvi ozbiljniji nastup, mislim, moj ozbiljni nastup su zapravo došli tek kad sam došao u Split. Do tad su bili ono dječji festival pred stvarno malobrojnom publikom, ali evo, na primjer, istaknuo bih jedan slučajni duet sa Žakom Houdekom. U Splitu je imao radionicu za sve pjevače i glazbenike koji su htjeli doći i onda me izvukao iz gomile i otpjevali smo pjesmu I Believe I Can Fly. Tako da to mi je jedno od dražih iskustava, jer Žaka jako cijenim kao glazbenika i umjetnika i samim time pjevati s njim na istoj pozornici za istim mikrofonom je stvarno ostvarenje snova. I što je Žak rekao? Žak je u jednom trenutku pjesme sam došao pogledao i kao ono, wow, što je meni, samo srce lupa.
I poslije samo, baš smo razgovarali nakon da bili, ono, bio je oduševljen, iako se nismo ni znali da me se javio na Face, pa smo malo tipkali i sve. Ali stvarno, evo, i to iskustvo sa Žakom stvarno odlično. Kad sam malo istraživala o tebi, pročitala sam da si ti krenuo u stvari s nekom duhovnom glazbom. E pa sad mene zanima, zašto duhovna glazba? Pa duhovna glazba, mislim, ja sam kroz svoju osnovnu školu bio dosta uključen u crkvene zborove i u srednjoj školi također. I to su zapravo bili moji pravi početci, ja moram reći, ozbiljnijih radova, jer moje prve snimljene pjesme su bile duhovne pjesme. Moji nastupi na festivalima su bili na duhovnim festivalima. Tako da, duhovna glazba, pored jedne moje ljubavi, je bila zapravo prvi kanal gdje sam mogao puštati svoju glazbu. A što je tebe privuklo baš toj duhovnoj glazbi? Od svih vrsta glazbe. Zato bila mi je najbliža srcu, jer sam pored svega i dosta duhovan i katolik sam, vjernik sam, i samim time kroz školu išao sam katolički školski centar. To je sve nekako koheziralo u jednu tu, ajmo reći, substancu koja je izbila kroz mene, kroz duhovnu glazbu. Jel? No evo, sad si ipak došao na malo ovaj moderni džir. A što ti je veća ljubav sad kad pogledaš? Je li to moderna glazba ili je to ipak duhovna bila i ostala? Čak bih vas prekinuo, zato što ja ne volim raditi neke, ajmo reći, podjele između duhovne i svjetovne glazbe, jer svaka glazba može biti duhovna glazba, samo je kanal, stvari gdje usmjerujemo taj kanal je glazbe. Ajmo reći za duhovnu glazbu, znači pija se za Boga, za nešto više, ali svjetovna glazba je duhovna na način da mi pijamo, ne znam, za neki mali dječak koji ako posluša dobar tekst, možda nauči nešto iz tog teksta, izraze u nešto bolje. Tako da svaka glazba ima neki smisao. Nije to samo što je tematika ljubavna da je manje duhovna. Jer ljubav je naša osobina i emocija i dio svakog čovjeka i samim tim je dio nas, jel? Zanimljiva činjenica je da ti pišeš svoje pjesme. Pa koja je to tematika koja se najčešće provlači kroz svoje pjesme? Ja sam krenuo pisati sa duhovnom glazbom, jer nisam imao te ljubavne brodolome da bi ja mogao pisati svjetovnu glazbu, još nisam imao to neko iskustvo, ali evo u zadnje vrijeme sam napisao i par svjetovnih pjesama, a to su ljubavne pjesme. Mislim da nema smisla čak pisati o nekim drugim temama, jer ljubav je nešto najljepše o čemu se može pisati. Rekao si da su prvo krenuo pisati duhovne pjesme, dobro, ali mene zanima koja je bila tvoja prva svjetovna pjesma, o čemu ona govorila, kako je išla, malo nam otkri neke detalje, kome je prva namijenjena. Da. Prva pjesma svjetovnog karaktera je napisana na engleskom jeziku, inače imam problem pisati na hrvatskom, puno mi je lakše pisati na engleskom jer mi je lakše izražavati emocije, jer nije moj jezik vjerojatno zato. Pjesma je napisana jednoj djevojci koja nije ispunila sve što sam htio, koja ostao sam povrijeđen. I ta je pjesma napisana jel, kao za jednom djevojkom s kojom nisam više, koju sam tada htio i za koju sam žudio. Dobro, ali koje si ti to emocije ispolio na papiru? Malo nam se otvori, sve mi nešto politički odgovaraš. privatno boli. Šalim se. Pa ne znam. Malo čak neugodno pričati za jednog muškarca da govori tako o tim emotivnim stranama, ali evo, ne znam, to je bio prekid nakon kojeg sam se stvarno osjećao ono dosta loše, jer je bio iznenadan i bolan za te mlade godine. Pa. Dobro, a hoće li ta tvoja prva pjesma koju si napisao ugledati neko svjetlo dana, dobiti glazbu, ili je li već ukomponiran? Da, ja sam napisao i tekst i glazbu za tu pjesmu, znači pjesma je cijela odrađena, nadam se, ne mogu sad reći ništa sa sigurnošću, ali želja mi je stvarno, jer na tu sam pjesmu stvarno ponosan, s obzirom da je prva pjesma koju sam napisao, stvarno sam zadovoljan kako je izašla. I nadam se da će jednog dana je to ugledat, da ćete moći čuti, pa ćeš onda shvatiti o čemu sam govorio sad u ovim skrivenim porukama. Dobro, a sad kad smo već kod pisanja pjesama, s kim bi ti volio snimiti dueta da je neka tvoja pisma u pitanju? Znači, kome bi pitanje. Svoju da. Pjesmu poklonio, s kim bi snimio? I kakva bi ona u stvari bila? Pa evo, moram, spomenuo bi tipa dvije do tri možda osobe. Od mlađih glazbenika, tipa jako cijenim Luju Akelić. To je djevojka izuzetnog glasa, stasa i emocija, a ja najviše cijenim kod glazbenika emociju. A ona je upravo ta koja iznosi ono sve što, svaku riječ koju otpjeva, ona je
puninom sebe iznese, tako da ono stvarno bi želio jel, jednog dana ili neki duet s njom ili eto da ona otpija neku moju pjesmu, to bi mi stvarno bilo drago jer kažem, jako cijenim tu djevojku. A koju bi pjesmu recimo vas dvoje izveli tvoju, imaš li već nešto na umu ili imaš li već kako bi išla tematika, koji ritam, džir? Pa čak ova upravo prva pjesma o kojoj smo pričali je u prvoj svojoj, ajmo reći, to je snimljenoj verziji, napravljena kao muško-ženski duet, pa ko zna, jednoga dana vidjet ćemo hoće li tu Lu biti ili netko drugi. Moja želja, eto, ne kažem za tu pjesmu, nekad u bliskoj ili daljoj budućnosti sa tom curom neku suradnju stvarati, ali vidjet ćemo. Dobro, a sad ovako od poznatih pjevača, ono, od baš vrhova glazbene estrade. Naše estrade. A to će uvijek biti stvarno Žak Houdek, jer je to osoba koja je mene stvarno na neki način uvela i zaljubila u svijet glazbe. Pored toga, eto, ne znam koga bi izdvojio. A o čemu bi pjevala pjesma tebe i Žaka? Mene i Žaka? E, to vam ne znam, to ćemo morati još napisati pa ćemo vidjeti. Stvarno ne znam, vidjet ćemo. Evo, što je ono u stvari što privatno slušaš i u kojim žanrovima se ti vidiš u nekoj budućnosti? Je li to samo pop ili... Pa ja osobno najviše slušam taj neki pop rock, R&B i taj neki trenutni mainstream kao neke svoje najomiljenije izvođače, ajmo reći za stranu glazbu, to su Bruno Mars, Sam Smith, Shawn Mendes, ta neka populacija pjevača koju mlađi slušatelji gledaju i prate, od naših evo, svakako Marko Kutlić, Toni Cetinski, Žak kao što sam rekao. To je, mislim da su oni svi relativno u jednakom nekom stilu, možda čak se od njih svih Žak najviše ističe od ovih hrvatskih što sam nabrojao, ali to je taj neki put kojim bih ja jednoga dana htio poći. Evo, poštovani gledatelji, vrijeme za glazbeni predah, ostanite s nama, vraćamo se uskoro. Sve možeš meni vratiti, sve mi naplatiti, na tugu me osuditi, slobodno možeš to. Tvoje suze ponijet ću hrabro na svom ramenu, namjerno. Pusti me da ti iz srca odem, pa da se vratim kao nov čovjek. Ne daj da tuga korak mi mjeri pred put. Slomi bar jedan osmijeh kroz zube, druge to rade i kada gube. Nikom ne reci da više ja ne živim tu. Hodamo sve do kraja, ulicom očaja, tu gdje sam zvijezde brojao, sad je sve nestalo. Na kratko me zaboravi, nisam te povrijedio namjerno. Pusti me da ti iz srca odem, pa da se vratim kao nov čovjek. Ne daj da tuga korak mi mjeri pred put. Slomi bar jedan osmijeh kroz zube, druge to rade i kada gube. Niko
pusti me da ti iz srca odem, pa da se vratim kao nov čovjek. Ne daj da tuga korak mi mjeri pred put.
što smatraš da bi jedan pjevač trebao posjedovati da bi on postao baš velika zvijezda? A to ovisi od osobe do osobe. To se stvarno, neke stvari se ne mogu čak ni odglumiti. Trebaš biti i vedar i pozitivan i ima dobre odnose s ljudima, komunikaciju. Na kraju krajeva moraš biti talentiran. Tako da mislim da je jednostavno, to je od osobe do osobe se razlikuje. Ne možemo mi staviti u isti koš, evo koristit ću strane pivače, Sam Smitha i Bruno Marsa. To je skroz drugi kalibar pjevača. Sam Smith je jedan emotivac koji iznosi svoje pjesme, Bruno Mars je i showman i emotivac, tako da svako ima nešto svoje što čime bi trebao doći do publike, a u jednom trenutku ako uspije doći do publike, mislim da je tu već sve odrađeno, da je samo pitanje vremena kad će se progurati na malo veće levele. A misliš li ti da ćeš ti jednog dana baš postati zvijezda i koji je tvoj X faktor? Ne znam hoću li, ali sanjamo, već od malih nogu sanjam da se bavim glazbom. U kojim će to granicama biti, niti znam, niti mi je toliko bitno. Sve dok ja mogu reći da se ja stvarno bavim glazbom, da mi je to životni poziv i nešto čime se bavim i što radim. A koji ti je predosjećaj? Svi imamo neki predosjećaj. A to je previše subjektivno. Ja imam uvijek za sebe dobar predosjećaj, čisto iz razloga jer ako se stavim u taj neku poziciju kao možda se neće dogoditi sam i time sam sebi samo pouzdanje spuštam. Tako da ja uvijek sebe trudim gurat naprijed i samo dobre misli i pozitivne emocije. A drugo ste rekli X faktor. A ne znam, dobar sam s ljudima, plešem, pjevam, nadam se da sam talentiran, to drugi kažu da jesam, ne znam. Ne bih tako smio govoriti o sebi, ali evo, mislim da to je možda čak sebično govoriti, ali mislim da imam dosta tih karakteristika što se možda ljudima sviđaju i kad se skupe u jednu, ajmo reći, zajednicu skupinu, mislim da bi to moglo dobro upaliti. Ali kažem, ne guram se nigdje, niti što očekujem, niti što ovoga namećem. Htio bih jednoga dana, ali eto, vidjet ćemo gdje će me put dovesti. Kad bi ti neko obećao da ćeš postati slavan, ali moraš napraviti to i to, na što nikad ne bi pristao? Mislim da se u ovom slučaju ljubav prema glazbi ne povezuje toliko sa slavom. Pa ne mogu reći da se želim glazbom baviti radi slave, tako da meni samim tim to pitanje otpada jer ne bih ništa htio uraditi jer meni je jedini uvjet svega da se bavim glazbom, a ne radi slave ili ne znam čega, nego čisto iz ljubavi prema glazbi. Znači, ne postoji neki uvjet. Sve fino i uredno. Ne znam kakav je uvjet, to moramo vidjeti, ali dobro. Da, ali baš u svijetu glazbe nije sve i fino, ni uredno, a ni bajno. I ne može se, moraš neka popularnost da bi se moglo živjeti od toga. Sad i razne su i uvjeti i svašta se tu događa, ali što ti ne bi prihvatio nikad ni pod živu glavu? Što ne bih prihvatio? Da. A ne znam, ovo je nekoj manjoj dozi mjeri mogu. Nikad se ne bi prodao u neke stvari za koje trenutno smatram da nisu, ajmo reći, u toj nekoj mojoj moralnoj ljestvici, ajmo reći, ne znam. Ovim putem koji trenutno idem želim nastaviti ići. Nadam se da neće doći do promjene i do neke prekretnice, a za mene bi to značilo dosta negativnu stvar ako sad odjednom skrenem s nekog puta, jer, ajmo reći, u ovom nisam dovoljno dobar ili popularan ili prihvaćen kod ljudi. Gdje bi želio održati svoj najveći koncert? Ovo pitanje sam ponovo, pogrešno sam rekao. Dobro, možda, ponoviti na pitanje. Gdje bi volio održati svoj najveći koncert? O2, odnosno O2 Arena u Londonu. To mi je želja od uvijek bila i nadam se da će to jednog dana nekad u budućnosti bliže ili dalje dogoditi. Sad mi objasni zašto baš ta arena, po čemu ona specifična? To se od uvijek pratim strani engleski ili američki, australijski X Factor. Njihova finala X Factora se odvija ili u Wembley areni ili u O2 areni. I kad već svake godine gledaš kako neko bude okrunjen pobjedom pred tisućama ljudi u baš toj areni, nekako se vežeš na nju jer ti ljudi žive s nove koje ti jednog dana želi živjeti. I sam se rekao kao jednog dana tu ćeš ti nastupati i nadam se da će se to dogoditi jednog dana. Oni će ti reći sve što želiš čuti, mene sada zanima neko drugi, neko drugi.
to je, jer život sve ponekad složi. A sada kad sam s nekim drugim, mijenjaš se i želiš prste svoje tu na mojoj koži. Što je tuđe, to je slađe.
ćemo sad kad nisam da, takva sam ja, to sam ti ja. Kao dama sam rođena. Što bi bilo tvoje neko životno ostvarenje da bi ti smatrao to je to? Je li to uopće vezano uz glazbu ili uz nešto drugo? Pa meni se stvarno sve vrti oko, mislim, dosta stvari u životu mi se vrti oko glazbe, tako da mislim da moje životno potpuno ispunjenje je vezano svakako za glazbu jer ništa ne radim bez glazbe. Ajmo reći u tom nekom kontekstu glazbenog ispunjenja mene u budućnosti,
kad dođem do trenutka gdje će i mala djeca i tineđeri i odrasli znati moje pjesme i voljeti ih i pjevati, tad stvarno sa sigurnošću mogu reći da sam ispunio ono što cijeli život želim i tražim. Uh-huh. Gdje se vidiš za nekih 5 godina? Za nekih 5 godina se vidim sa diplomom fakultetskom u ruci napokon i vidim se u nekom studiju gdje radim jednu od svojih pjesama, autorskih nadam se, i gdje ću se još više približiti publici, nadam se, i predstavljati svoj rad, dakle samo u glazbenom smjeru, pa što se dogodi bit će. Koji su ti neki planovi za budućnost, recimo iduća nova pjesma, kakva će ono ritma biti? Tu, dakle, pjesma, mislim, bit će kroz neki 2-3 mjeseca, možda malo duže, ne znam, ali još uvijek malo driblamo po pitanju ritma, hoćemo li raditi neki upbeat, opet ćemo raditi neku baladu. Ja se iskreno više pronalazim u baladama, jer, kao što sam rekao, ako cijenim nekoga koji iznosi emocije, volim i ja iznositi emocije, tako da mislim da u skorije vrijeme bi mogla doći neka balada, ali stvarno ne mogu reći ništa sa preciznošću. Evo i za kraj pitat ćemo te nešto, koje su to recimo 2 stvari koje javnost ne zna o tebi? 2 stvari koje javnost ne zna o meni. 4 godine sam trenirao ples i tipa mislim da jedno nisam sinkronizirano ronjenje trenirao nešto tipa toga, prešao sam sve sportove, a druga bi mogla biti, a ne znam, dosta sam otvoren, dosta sam aktivan na društvenim mrežama, stvarno ljudi sve prate. Jel pratiš ti, jesi li ovisan o Facebooku, Instagramu? Naravno, mislim da ne postoji trenutno mlada osoba, tineđer ili mladih 20 koja nije ovisna o društvenim mrežama, jer društvene mreže to je trenutno najjači kanal za bilo kakvu promociju, bilo što rata, svi trenutno uvijek žudimo ili objavljaju neku sliku, neki status, bacio. Koliko ti često objavljuješ slike? Protiv Argentine i slično. Koga često objavljuješ slike? Je li ti bitno da se promoviraš na taj način preko Instagrama? Ja sam bio zakorjeli Instagramer jedno vrijeme, baš sam ono redovno dijelio slike, ali mislim da došlo sam do te neke granice da sam shvatio da stvarno u toj mjeri nema potrebe za tim. Tako da sad sam si smanjio ono, jednom tjednu, ajmo reći da imam granicu objavljivanja slike. Dobro, evo, poštovani gledatelji, to bi bilo sve od nas za danas. Vi svakako ostanite uz Mrežu TV i gledajte nas sutra. Pozdrav!